mislim da je HDZ kompromitiran u gradu Zagrebu s obzirom na 5 godina suradnje s Milanom Bandićem. I mi često kada govorimo o problemima koji su nastali u gradu Zagrebu, spominjemo da je za to također odgovoran i HDZ, pa će se gospodin Vanđelić morati nositi i time. Podsjetit ću i citirat ću gradonačelnika Milana Bandića iz 2017. godine, nakon što je pobjedio na izborima, onda je objasnio na koji način on pobjeđuje. Kaže, obećavat ću onoliko koliko je potrebno da dobijem novi mandat. Završetak citata. Dakle, u ovom slučaju ponovno imamo brojne točke dnevnog reda gdje se on prikazuje evo kao na nešto pravo. Podsjetit ću da je oporba predložila da doniramo nekoliko milijuna kuna za one stradale u potresu na području Sisačko-moslavačke županije i taj prijedlog nije prošao, nego smo evo time barem podsjetili gradonačelnika da on učini nešto da iz pričuve pomognemo i tom području u financijskom smislu također. Drugo se odnosi na pomoć za obnovu nekretnina na području grada Zagreba, gdje gradonačelnik predlaže konačno ono što smo mi komentirali još prije više mjeseci, da treba pojednostaviti proceduru, smanjiti birokraciju, direktno pomagati ljudima koji apliciraju za sredstva, kako bi se iz gradskog proračuna, dakle, ta sredstva mogli isplatiti. Dakle, govorimo o onim pomoći koji pruža grada Zagreb stradalim u potresu. Prije nekoliko tjedana gradonačelnik je predstavio da će podijeliti prvih 9 milijuna kuna pomoći za više od 250 korisnika koji su zadovoljili kriterije. Ono što je skandalozno, da je više od 40% onih koji su aplicirali odbijeno jer im uvijek nedostaje neki papir.